Tijekom povijesti, hrabrost hrvatskih vojnika često je služila kao ukras tuđe slave, a još češće nepravedno se zaboravljala. Ipak ju našlo hrvatskih krajišnika u klancima Malborgeta i Predila, gdje su 16. svibnja 1809. zaustavili višestruko brojnije Napoleonove postrojbe, donijelo im je usporedbu s junacima antičke Grčke, a tom boju naziv austrijski Termopili. Kad je francuska vojska pokušala suzbiti španjolski ustanak, Austrija u travnju 1809. ponovno navijestila rat Napoleonu kako bi se osvetila za poraz prije 4 godine. Protiv Francuza su podignute 2 vojske. Glavnina pod zapovjedništvom nadvojvode Karla udarila je na Bavarsku, dok je druga manja vojska pod nadvojvodom Ivanom prodrala u sjevernu Italiju. Ta druga vojska u kojoj su ratovali i hrvatski krajišnici iznenadila je Francuze i u više manjih bojeva potisnula ih sve do Verone. No morala je uzmaknuti zbog poraza austrijske glavnine. Povlačila se dolinom Fele i rijeke Soče. Uzmak su trebale štititi nedovršene gorske utvrde kod Malborgeta i Predila koje su zaposile krajiške čete. Posada utvrde kod Malborgeta imala je samo 350 vojnika iz sastava Jezeranske i Modruške satnije Ogulinske pukovnije pod zapovjedništvom satnika Milete Vučetića. On je bio podrijetlom iz glasovite ličke krajiške plemenite obitelji iz Brinja, koja je dala mnogobrojne časnike carske vojske. Kod Predila se utvrdilo 240 krajišnika Slunjske pukovnije. Pod neprekidnim francuskim bombardiranjem i jurišima nadmoćnijeg neprijatelja, utvrda kod Malborgeta odoljevala je 2, a ona kod Predila 3 dana. U junačkom otporu kod Malborgeta poginulo je oko 80 krajišnika, dok su ostali ranjeni i zarobljeni. Među poginulima bio je i satnik Vučetić, prozvan Leonida od Malborgeta. Od posade Predila preživjelo ih je samo 18. Junaštvo i žrtve hrvatskih boraca omogućili su austrijskoj vojsci okupljanje, odmor i planirano povlačenje prema Beču.